I 10. dan nakon potresa iz Turske stižu vijesti o nevjerojatnim slučajevima spašavanja preživjelih. Predsjedništvo Bosne i Hercegovine u Briselu sa EU dužnosnicima o budućnosti zemlje, neurađenom poslu, novim starim zadacima, ali ne i sankcijama. Obitelj, prijatelji, poznanici, suradnici na vječni počinak ispratili Miroslava Ćiru Blaževića, trenera svih trenera. Dobro večer, ovo je treći dnevnik federalne televizije. Broj žrtava potresa u Turskoj i Siriji svakim danom je sve veći. Prema posljednjim podacima, više od 41 tisuće ljudi je poginulo. Ozlijeđenih je više od 100 tisuća. Nada je za pronalazak preživjelih pod ruševinama sve manje. Ipak spasioci ne odustaju i iz ruševina izvlače preživjele. Humanitarne organizacije upozoravaju. Stanovnicima Turske i Sirije prijeti humanitarna katastrofa. Pronalasci preživjelih pod ruševinama u Turskoj sve su rijeđi. Na sreću, čuda se dešavaju. I 10. dan nakon zemljotresa iz Turske stižu vijesti o nevjerovatnim slučajevima spašavanja preživjelih. Ispod ruševina zgrade u Hataju spašeno je dvoje djece i njihova majka. Pod ruševinama su proveli čak 228 sati. Čudo i u teško razorenom Kahraman Marašu. Nakon 227 sati od zemljotresa spašena je 74-godišnja žena. Svaki spašeni život motivacija je spasiocima koji su u Tursku stigli iz cijelog svijeta da nastave svoju misiju. Ovdje u Hataju od subote stalno gledamo kako spašavaju žive ljude svaki dan. Mislimo da još postoji šansa da bude preživjelih u ruševinama, stoga treba nastaviti potragu. Teško je znati gdje poslati spasilačke timove. Moramo se brzo organizirati i fokusirati na spasilačke operacije. Uvijek je utrka s vremenom kada su ovako velike katastrofe. Iako se neke međunarodne spasilačke ekipe povlače, a nade da pod ruševinama ima još preživjelih sve bljeđe, Turska će, kaže predsjednik te zemlje, nastaviti potragu. Nastavit ćemo raditi dok ne pronađemo i posljednjeg građanina koji je ostao ispod urušenih zgrada. Turski zvaničnici navode da je potpuno srušeno ili teško oštećeno više od 50.000 zgrada. One koje su rizične moraju, kažu iz Ministarstva životne sredine i urbanizacije, što prije biti srušene. Naša država bi trebala uhapsiti odgovorne građevinare i inženjere koji nam nisu izgradili domove, već grobnice. Jasno je da je situacija u Turskoj teška, ali u Siriji je još teža. Iako su otvorena još dva granična prijelaza, humanitarna pomoć jedva se probija do sjeverozapada te ratom i međunarodnim sankcijama pogođene zemlje. Tek nekoliko konvoja uspjelo je doći do pogođenih područja. Od početka krize pa do sada situacija nikad nije bila gora. Čak ni na vrhuncu rata nismo imali 12 miliona ljudi kojima je prijetila glad. U posljednje tri godine broj gladnih u Siriji je drastično povećan. Sada sa razornim zemljotresom povećan je broj onih kojima je pomoć potrebna. Dakle, situacija u Siriji je dramatična. Desetine hiljada Sirijaca smješteno je u šatorima, smrzavaju se i ne znaju kako dalje. Očajnički su nam potrebni šatori. Možemo podnijeti hladnoću bez problema, možemo spavati bilo gdje, ali žene, djeca i povrijeđeni koje smo izvukli iz ruševina ne mogu. Želimo da naš glas dođe u cijeli svijet, ali gdje je pomoć? Stotine osoba kojima trebaju šatori, oni nemaju gdje ni sjesti. Pronađite nam rješenje. Odakle dolazi ta pomoć? Hajde da vidimo. Pomoć nikada neće doći ovdje. Generalni sekretar UN-a uputio je hitan poziv za prikupljanje gotovo 400 miliona dolara pomoći stanovništvu stradalom u Siriji u naredna tri mjeseca. Obim ove katastrofe je jedan od najgorih u novijem sjećanju. Sedmicu nakon razornih zemljotresa milioni ljudi se bore za preživljavanje. Beskućnici su na niskim temperaturama. Činimo sve da to promijenimo, ali potrebno je mnogo više. Pozvao je Guterres sve zemlje članice UN-a da u cijelosti i bez odgađanja finansiraju donatorsku kampanju kako bi se osigurala očajnički potrebna humanitarna pomoć koja može spasiti živote gotovo 5 miliona Sirijaca. A ukoliko je opasnosti Bosne i Hercegovine kada je riječ o potresima, za federalnu televiziju komentirala je Amra Krehić, seizmologinja u Federalnom hidrometeorološkom zavodu. Godine se u Bosni i Hercegovini desi u prosjeku nekih stotinjak
zemljotresa malo jačih i malo slabijih. Prošle godine je bio isto dobro jak zemljotres na području Stoca gdje je magnituda bila 5,4 i bila isto jedna žrtva, bilo je materijalne štete. Što se prognoza tiče, ne možemo tačno prognozirati zemljotres jer nigdje u svijetu ne postoji prognoza zemljotresa. Možemo samo reći da gdje su u prošlosti dešavali zemljotresi da možemo ponovo očekivati zemljotrese na tom području. Već drugi dan ministar vanjskih poslova naše zemlje Elmedin Konaković boravi u Turskoj. Nakon sastanka s turskim šefom diplomacije Mevlutom Çavuşoğlu'om još jednom je izrazio sućut turskom narodu ali i vlastima. Među ostalim razgovarali su o daljnjoj suradnji i pomoći koju Bosna i Hercegovina može pružiti Turskoj nakon katastrofe. Nakon sastanka ministar Konaković je otputovao u područje pogođeno potresima gdje se sastao sa BH spasiocima. Nakon razornih zemljotresa koji su pogodili Tursku, Elmedin Konaković, ministar vanjskih poslova BiH, uputio se u ovu državu gdje se sastao sa šefom turske diplomatije Mevlutom Çavuşoğlu'om. Konaković je dao obećanje da će BiH, koliko god bude bila u mogućnosti, pružiti materijalnu, ljudsku i svaku drugu pomoć u obnovi područja pogođenim zemljotresom. Između ostalog, osvrnuo se i na političku situaciju u BiH, ističući da naša zemlja i Turska godinama imaju dobre bilateralne odnose. Mi smo imali drugi plan. Naš plan je bio da dolaskom na Antalya Diplomacy Forum još jednom potvrdimo važnost odnosa naše dvije zemlje, naglasimo koliko je turski narod i turska država u vrhu prioriteta bosansko-hercegovačke vanjske politike i to su bili planovi za neka sretna vremena. Nadam se da su ona pred nama i da će se ipak dešavati. Ipak su nas ove okolnosti motivirale da promijenimo svoje rasporede i da dolaskom u Tursku pokažemo i suštinski, ali i simbolično da čvrsto stojimo uz narod Turske i vlasti Turske države. Konaković je podsjetio i na to da je Turska bila uz našu zemlju u svim kriznim vremenima. Ministar vanjskih poslova Turske, Mevlut Çavuşoğlu, zahvalio je našoj zemlji na pomoći i podršci. Iz BiH je između ostalog upućen i veliki broj šatora, kao i financijska pomoć od 500.000 eura. BiH je najprije pokazala solidarnost porukama, a nakon toga poslali su i ekipe za pretrage u našu zemlju. Iz BiH su stigle 234 osobe i 13 različitih ekipa za pretragu u Hataju, Adjamanu, Kahraman Marašu. Zaista rade svom snagom kako bi što više ljudi izbavili. 26 osoba su izvadili iz ruševina. Po završetku sastanka, ministar Konaković je otputovao u Hataj kako bi posjetio BiH spasilačke ekipe. Važno je napomenuti da je iz Bosne i Hercegovine upućen još jedan tim od 10 pripadnika federalne jedinice sa dodatnom opremom. I oni će se pridružiti kolegama u spasilačkoj misiji. Smo još uvijek pod snažnim utiscima slika koje smo vidjeli u regiji Hataj. Kada dođete na licu mjesta, vidite koje su to razmjere. Ne apokaliptično, ali smo svjesni naše ljude. Bili smo u toj bazi, u stvari na stadionu Hataju, tamo gdje je bila smještena Turska služba spašavanja iz federacije, neki pa hrabri ljudi koji su radili zaista fantastičan posao. Ministar Konaković je istakao koliko je ponosan na BiH spasioce, ali i na sve druge ljude koji su učestvovali u prikupljanju pomoći za Tursku. S obzirom na to da su odnosi BiH i Turske zasnivaju na kulturnim, historijskim i političkim vezama, Çavuşoğlu je poručio da Turska daje punu podršku miru, prosperitetu i teritorijalnom integritetu Bosne i Hercegovine. Članovi predsjedništva Bosne i Hercegovine Željka Cvijanović, Denis Bećirović i Željko Komšić borave u Briselu, gdje su se sastali sa predsjednikom Europskog vijeća Charlesom Michelom, a potom i sa Josepom Boreljom, visokim predstavnikom Europske unije za vanjsku politiku i sigurnost. Borelj je pozvao predsjedništvo BiH da unaprijedi reforme i osigura funkcionalnost zemlje i njenih institucija, te pohvalio Bosnu i Hercegovinu što je osudila agresiju Rusije na Ukrajinu i uskladila se sa sankcijama Unije protiv ruskog rukovodstva i njene ratne ekonomije. Michel je naglasio da reforme i ispunjenje 14 ključnih prioriteta ostaju ključni za daljni napredak Bosne i Hercegovine na njenom europskom putu. Reći da smo imali zaista jedan koristan i sadržajan razgovor sa predsjedavajućim, odnosno predsjednikom Europskog vijeća, gospodinom Charlesom Michelom, i da u tom smislu možemo svi biti ohrabreni u Bosni i Hercegovini sa njegovim porukama. Naime, on je vrlo jasno rekao da
ohrabruje da Bosna i Hercegovina ubrzanim putem krene prema članstvu u Evropsku uniju, da je jako važno da je naša država dobila kandidatski status i da je veoma bitno da u narednom periodu pojačavamo dijalog i u Bosni i Hercegovini, ali i dijalog između Bosne i Hercegovine i Evropske unije. Nije ni spomenuo čovjek sankcije, dakle, niti je to bila tema, niti je, dakle, ne možete vi govoriti o tome kako ćete nekoga stimulisati da se nečim bavi ili da bude dio Evropske unije, a da onda pričate o sankcijama, pa kakva je to stimulacija? Dakle, naravno, ma nemam uopšte, nikakve sankcije nisu bile ovdje, nikakva priča nije bila oko sankcija. Dakle, oni su naravno ukazali na to da očekuju usklađivanje sa spoljnopolitičkim prioritetima, ciljevima, stavovima, dakle, Evropske unije, ali mi nismo insistirali danas na tim stvarima i nisu one bile tema. Mi ovdje razmišljamo kako deblokirati jedan proces koji očito blokira mnogo godina. Nas očekuje, već dugo se, tako da kažem, razvlači, povlači kroz parlamentarnu skupštinu i kroz ministarstva, prije svega riječ o zakonu o VSTV-u, javnim nabavkama i zakonu o sukobu interesa. Mislim da je krajnje vrijeme da te stvari nekako skinemo sa liste onih 14 prioriteta. Onda dođemo do težih i komplikovanijih stvari, kao što su na kraju krajeva usklađivanje naravno i političkog i ustavnog sistema sa standardima Evropske unije. Europski put Bosne i Hercegovine, novoformirana vlast i budući zadaci te vlasti bili su tema razgovora Denisa Zvizdića, predsjedatelja Zastupničkog doma državnog parlamenta, sa Antonijom Guterešem, glavnim tajnikom UN-a. Zvizdić je kazao da je novo vijeće ministara BiH progresivnije te da je spremno raditi na realizaciji ključnih vanjskopolitičkih ciljeva, a to su EU i NATO integracije. Tijekom razgovora u Njujorku dotakli su se i utjecaja vanjskih faktora. Posebno sam skrenuo pažnju na činjenicu da su mir i stabilnost i u Bosni i Hercegovini i čitavom regionu još uvijek vrlo krhki, vrlo nestabilni, da se i dalje vrše ataci na teritorijalni integritet i suverenitet Bosne i Hercegovine, da su i dalje žive određene ideje o podjelama unutar Bosne i Hercegovine ili o stvaranju nekih svetova u našem neposrednom susjedstvu i da je u stvari ključna poruka da je arhitektura Zapadnog Balkana završena, da svi treba da se okrenemo u međusobnoj saradnji. Tužiteljstvo Bosne i Hercegovine iznijelo je pred sudom završne riječi u predmetu Fadil Novalić i drugi. Smatraju kako su tijekom procesa iznijeli sve materijalne dokaze. Međutim, njihovim završnim riječima obrana optuženih za nabavu neadekvatnih respiratora bila je nezadovoljna. Smatraju da su napadali sud tijekom izlaganja i da nisu iznijeli analizu dokaza. Završne riječi u predmetu Fadil Novalić i drugi pred sudom BiH iznijeli su tužioci Džermin Pašić i Mirza Hukeljić. Istakli su da smatraju da je tokom procesa dokazano da je ugovor izmijenjen te da su zbog toga nabavljeni respiratori koji nisu namijenjeni oboljelima od COVID-a. Tužioci su naveli da su tokom postupka iznijeli sve materijalne dokaze koji potvrđuju da se u nabavci ACM-812A radi o dijelu korupcije. Radi se o jednom izuzetno jednostavnom predmetu korupcije, u kojem tužilaštvo izvodi materijalne dokaze, iz kojih nesporno proizlazi da postoji prethodno znanje i prethodni dogovor premijera izvršne vlasti u Federaciji Bosne i Hercegovine, koji pritome nije premijer vlade koja je ugovorni organ u postupku javne nabavke, da će novac iz javne nabavke biti odobren prethodno odabranom, a ne izabranom, kako sam rekao, ponuđaču, a tu je pravno lice Srebrna malina, i to za pravni posao nabavke medicinske opreme, respiratora, u kojem će se samo prividno kao ugovorni organ pojaviti Federalna uprava civilne zaštite, koja to opet ne može biti po zakonu. Tužilac Pašić rekao je da tužilaštvo BiH smatra da su istragu pratile opstrukcije. Pašić je kritikovao odnos sudskog vijeća prema tužilaštvu. Kažu, nije bio osiguran sudski postupak, optuženi se nisu našli u pritvoru, niti im je zabranjen rad, tako da su u toku postupka svjedocima i dalje bili nadređeni. Sudija Branko Perić nekoliko puta mu je rekao da ne filozofira, a izlaganjem nije bila zadovoljna ni braniteljica petooptužene Jelke Milićević. Danas je u sudnici rečeno toliko konstrukcija, toliko neutemeljenih rečenica, toliko pogrešno interpretiranih dokaza, da ja to isto tako nikada nisam doživjela u svojoj advokatskoj praksi.
I odbrana prvooptuženog Novalića smatra da tužilaštvo nije iznijelo analizu dokaza. Naredne sedmice će biti njihova prilika za završne riječi, tokom koje će, kaže Vidović, govoriti kako je njen branjenik kao premijer federacije radio isto što su radili zvaničnici drugih država, težio smanjiti posljedice pandemije. Sve što je urađeno, urađeno u okviru regulative i međunarodne zajednice koja je davala za pandemiju i smjernice. I postojala su naravno konvencije obavezujuće, recimo i propisi međunarodni o javnim nabavkama, tako da vidjet ćete kako je to, kako to izgleda kad budemo govorili o tome. Podsjećamo, za nabavku respiratora u vrijednosti više od 10 miliona maraka optuženi su federalni premijer Fadil Novalić, suspendovani direktor Federalne uprave civilne zaštite Fahrudin Solak, vlasnik firme Srebrena malina Fikret Hodžić te federalna ministrica financija Jelka Milićević. Za 22. februar planirano je da pred sudom BiH završne riječi predoči odbrana Fadila Novalića te prvooptuženi Novalić. U središtu Beograda ispred zgrade predsjedništva održan je skup desničarskih organizacija i pokreta koji se protive državnoj politici prema Kosovu, odnosno europskom planu za normalizaciju odnosa. Neprihvatljivo im je formiranje zajednice općina sa srpskom većinom. Okupljeni su tražili povlačenje Beograda iz pregovora sa Prištinom te ostavku predsjednika Aleksandra Vučića. U jednom trenutku došlo je i do incidenta. Sudionici skupa, od kojih su neki nosili obilježja ruske privatne plaćeničke vojske Wagner, uspjeli su ukloniti dio zaštitne ograde oko zgrade predsjedništva, a pojedini su i gađali zgradu jajima. Država je ne samo spremna da se odupre nasilju, nego će reagirati veoma efikasno, brzo, ozbiljno i odgovorno. Odgovorio je Vučić na prijetnje upućene na prosvjedu. Dodao je kako su prosvjede podržale i najmanje 4 parlamentarne stranke čiji su predstavnici bili prisutni. Nihad Uk prijedlog je naše stranke za premijera kantona Sarajevo. Tako je odlučio kantonalni odbor naše stranke na večerašnjoj sjednici. O razlozima da predlože Uka prvi čovjek stranke Edin Forto kaže kako oni nikada neće olako imenovati bilo koga na pozicije na kojima se preuzima odgovornost. Dodaje i kako je Uk najbolja osoba za premijera, te da s tim prijedlogom idu prema partnerima. Forto tvrdi da Uk odlično poznaje organizaciju kantonalne vlasti, te kako koordinirati aktivnosti s gradom i općinama, ali i koalicijskim partnerima. Obitelj, prijatelji, poznanici, suradnici i svi oni koji su voljeli i poštivali Miroslava Ćiru Blaževića oprostili su se danas od voljenog trenera svih trenera. Ćiro je sahranjen u Aleji Velikana na zagrebačkom groblju Mirokolj. U dvorani Vatrosav Lisinski komemoraciji su prisustvovale brojne ličnosti iz kulturnog, javnog i političkog života. Ćirino trenersko umijeće, a prije svega osobna harizma, osvajali su navijače i ljude gdje god je radio. Nije imao predrasuda prema nikome, niti boju kože, rasu, sve je volio. Obožavao je ljude i dijelio je svoju ljubav koliko god je mogao. Otišao je maestro koji je s plavim i vatrenim orkestrom stvarao sjajne simfonije. Od njega svatko od nas može puno naučiti, ali nemojmo se zavaravati. Ćiru ne možemo kopirati, bar ne uspješno. Samo vas Ćiro može poslati u onu stvar, a da vam je nakon toga još simpatičniji nego što je bio prije. I delegacija Nogometnog saveza Bosne i Hercegovine bila je danas u Zagrebu na posljednjem ispraćaju našem bivšem selektoru. To je čovjek koji je zadužio i naš nogomet u prethodnom periodu, stvorio je osnovu ove reprezentacije koja se 2014. plasirala na svjetsko prvenstvo u Brazil. Čovjek koji je svojim djelovanjem na terenu ostavio dubok trag i sigurno je da ćemo ga se uvijek svi rado sa zadovoljstvom i velikom svijetom sjećati u našim narednim danima. Nije se nikada umorio rukovati, fotografisati se s bilo kim, topla riječ i osmih za svakoga. Svi su složni da je teško dočarati Ćirinu ulogu, kako u nogometnom, tako i u ljudskom smislu. U ime generacije vatrenih iz 1998. godine posebno emotivan bio Igor Štimac. Rekao bih da je bio čovjek koji je bio u stanju otopiti bilo koju santu leda u trenutku. Tom svojom bosanskom dušom, svojim šarmom i toplinom. Umjesto minute šutnje na kraju komemoracije upriličen je aplauz koji je trajao gotovo 4 minute za legendarnog Miroslava Ćiru Blaževića.
Sahranjen je u Aleji Velikana na Mirogoju. Vlada Republike Hrvatske je donijela odluku o proglašenju 15. februara danom žalosti. Za kraj dnevnika još prognoza vremena. Sutra će u Bosni i Hercegovini prevladavati pretežno sunčano vrijeme. Prije podne magla ili niska naoblaka u sjevernim područjima i lokalno po kotlinama u središnjim i istočnim područjima Bosne. Jutarnja temperatura od -4 do 2, na jugu do 6, a dnevna od 7 do 14 stupnjeva. U dnevniku toliko. Hvala vam na pažnji i laku noć.